Pomolimo se. Bože, Ti prosvjetljuješ svakog čovjeka koji dolazi na ovaj svijet. Molimo Te, izliječi nam sljepoću srca, da spoznamo što je pravo i Tebe iskreno ljubimo. Po Kristu Gospodinu našem. Braćo i sestre, dragi gledatelji Hrvatske televizije, primite završni pozdrav sa ove Euharistije 4. korizmene nedjelje i iz ovog našeg zajedničkog druženja. Zahvaljujem svima koji su pomogli da se ovo lijepo ostvari i provede. A mi hodimo prema blagdanu Uskrsa. Zagledajmo se najprije dobro i promotrimo Kristov križ, da bismo i mi mogli naći snage za svoj život, za svoje životne križeve, da bismo išli pravo i na pravi način k svjetlu kojega nam Bog obećava. Pripremimo se za blagoslov. Gospodin s vama. Gospodine, nek ovaj Tvoj narod primi nebeski blagoslov. Nek se odvraća od svega što je štetno i uvijek iznova pronalazi ono za čim čezne. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru.
pjesmom O Isuse daj da pjevam rastajemo se od vas, poštovani gledatelji, do sljedeće nedjelje kada ćemo biti u Dolu na Braču. Neka vam je radostan dan Gospodnji. Pozdrav iz Drežnih grada.